Monitor za mjerenje vitalnih funkcija vrijedan 6000 dolara donirao je danas Branimir Kvartuć i Fondacija Libertas iz Kalifornije. Namijenjen je rodiljama oboljelim od preeklampsije i eklampsije. Evo, donacija ide našem odjelu, konkretno u rađaoncu, jer je to aparat koji nama stvarno trebao. To je aparat za praćenje vitalnih funkcija i mi do sad nismo takav aparat u rađaonici imali, nego smo ga morali posuđivati iz intenzivne njege itd. Branimir je, nakon što je obolio od tumora 2009. htio kupiti uređaj bolnici. Kako bi prikupio novac, htio je na dasci prevesati Jadransko more od Trsta do Pule, no zbog, kako kaže, logističkih problema nije uspio. Ja mislim da moja uloga je bila da promoviram Dubrovačku bolnicu i da zahvalim Dubrovačku bolnicu i grad i građane Dubrovnika, zato jer osjećam se da je moj život spašen ovdje i zato smo ovdje danas. Sretan sam zbog toga, nisam vesla, ne mogu biti više razočaran, pošto nisam vesla, zato sam bio spreman to odraditi i ne znam ako će mi to ikada poći, ako ću ikada biti u miru s time, znam u svojoj duši da sam bio spreman i da sam to mogao odraditi. Branimir je dokaz da se srcem i ljubavlju mogu učiniti čuda. Samo treba volje. Branimire, bravo.